Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan rođendan želimo jednome Igoru Grahovar iz Križevaca. Evo ga, dragi Igor Grahovar, sretan ti rođendan, neka te radost i sreća prati i neka ti se dobro dobrim vrati. Uživaj u svom danu, u svom rođendanu koji se slavi jednom u godini, stoga neka bude najveseliji. I u ime svog prijatelja Slavena Gašparac, koji trenutno ovdje nije prisutan, isto ti želim sve najbolje, kako bi rekao moj prijatelj Slaven, na kavici sa kapućinom. Eto ga, to ti želim ovdje iz Delnica, iz jednog ugostiteljskog objekta, kafe bar centar, gdje često dođem ja na kavicu i sa Slavenom i bez Slavena. I ovdje većinom upućujem rođendanske čestitke, želje i sve ostalo, i sve ostale zabavne edukativne emisije i videe. Još jednom, neka ti je sve najbolje, neka te radost i sreća prati i neka ti se dobro dobrim vrati. Budi sretan, uživaj u današnjem danu, rođendanu, i neka ti se sve želje ostvare. Budi sretan, vesel, radostan svaki dan i, kao što rekoh, uživaj. Eto, to ti je to, dragi Igore. Još jednom, evo ga, budi vesel, radostan svaki dan, a najviše na svoj rođendan. Živio i sretno!